Ako prolaziš kroz težak period i imaš osjećaj da se ništa ne mijenja, pogledaj jedno drvo. Pogledaj činjenice i razmisli o njima. Drvo nikada ne jede svoje plodove. Njegove plodove koriste drugi. Njegov hlad koriste drugi. Njegovu ljepotu posmatraju drugi. Kao da nas ono podsjeća da život nije samo u tome šta uzimamo, nego i šta ostavljamo iza sebe. Možda je i čovjek najljepši onda kada koristi drugima, kada širi dobrotu, kada pruža podršku, kada svojim riječima i djelima postane hlad nekome ko prolazi kroz životnu vrućinu. Zato sljedeći put kada ugledaš drvo, sjeti se. Velike stvari počinju kao mala sjemena. Korijen i stabilnost raste onda kada ga niko ne vidi. Ono što ima jak korijen može izdržati i najjače oluje. Tako je i sa čovjekom. Kada je njegovo srce povezano s Bogom, vjetrovi života ga mogu savijati, ali ga ne mogu slomiti. Nisi sam. Nikada nisi ni bio.